Mamin rođendan. Danas je mamin rođendan. Tata je donio mami doručak u krevet. Sretan rođendan, mama! Pepa i George su mami napravili rođendansku čestitku. Sretan ti rođendan, mama. O, pa to je prekrasno iznenađenje. A evo još jednog iznenađenja. Uživaj u rođendanskom doručku i ne žuri. Njami. Brzo, još moramo i sve ostalo pripremiti. Tata je napravio rođendansku tortu. Još samo rođendanske svjećice. 1, 2... Evo dolazim. Mama je upravo dovršila rođendanski doručak. Mama dolazi. O ne, još nismo spremni. Ko je sad to? Mama, mogu li sada ući? Ne. Događa li se tu nešto tajanstveno? Ne, uopće se ništa ne događa. Ali još uvijek ne možeš ući. A, tako dakle. Zašto se ne odeš malo pustiti u dnevnu sobu? To je odlična ideja. Pa da, ipak je tvoj rođendan danas. Ok, Pepa, znam i sama gdje je dnevna soba. Evo ti super časopis. Hvala ti, Pepa. A evo ti i malo ugodne glazbe. Hvala ti, Pepa. Treba nam isti broj svjećica koliko mama ima godina. 1, 2, 3... Ojoj meni, pa mi nemamo ni približno svjećica koliko nam treba. Tata, koliko mama ima godina? Šapnut ću ti na uho. Wow, zbilja puno. Znate što, ja mislim da će 3 svjećice biti sasvim dovoljne. Mamina rođendanska torta je spremna. Hurra! Sada još samo trebamo staviti ukrase u dnevnu sobu. Zdravo, mama. A tu ste vas troje. Već sam se počela dosađivati. Mama, bi li se htjela prošetati po dvorištu? Pa imam li uopće izbora? Ne. Bok, mama. Želim ti ugodnu šetnju. Pozvat ćemo te kad će biti sigurno da se vratiš. Već sam zaboravila kako je rođendan kompliciran. Tata, Pepa i George ukrašavaju dnevnu sobu. Baš je zabavno. I baka i djed su stigli na mamin rođendan. Sretan rođendan, mama. Zar nećeš ući unutra? Ne mogu još ući unutra. Tata, Pepa i George pripremaju iznenađenje za moj rođendan. Kako slatko. Vidimo se kasnije. Bok! Mama, možeš li sad ući unutra? Vrlo rado. Zatvori oči. Mama, drži oči čvrsto zatvorene. 1, 2, 3, otvori sad oči! Sretni rođendan, mama! Kako divno iznenađenje. Puhni u svijeće i zaželi želju. Mama, otvori svoj poklon. Možeš li pogoditi što je unutra? Nemam pojma. Onda otvori i pogledaj. To je prekrasna haljina. Prekrasna si, mama. Sad trebamo lijepo mjesto gdje ćeš je moći obući. Što je to? 2 karte za kazalište, za večeras. Hvala ti. Mama jako voli ići u kazalište. A baka i ja ćemo večeras čuvati Pepu i Đorđa. Hurra! Kakav divan rođendan. Ja sam najsretnija mama na cijelom svijetu. A i najljepša također.